Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, preštimani pedaši, danas smo bili v Krapini na presici stožera za civilnu zaštitu Krapinsko-Zagorske županije, koja je bila dosta zanimljiva, pa vam ju i cijelu prenašamo. Budite s nami, lučite nas. Odmah na početku možemo reći da je danas 13. dan od kako na području Krapinsko-Zagorske županije nema novo oboljeli. Tako da ukupno do danas imamo 101 osobu ozdravljeni, još uvijek imamo 37 osoba aktivni, a u protekle 48 sati testirano je 176 uzoraka, od toga je 174 uzorka negativna i za dvije osobe još uvijek čekamo nalaze. Ukupno do sada smo testirali 2205 uzoraka. Što se tiče kršenja mjera, do jučerašnjeg dana nije bilo kršenja mjera o samoizolaciji i bilo je 6 provjera za samoizolaciju, od toga nije bilo kršenja i nije bilo kršenja mjera o propusnicama. Što se tiče u protekli vikend, svi znamo da je doneseno nekoliko odluka, tako da od danas više nema potrebe za propusnice, samo s time da moramo napomenuti da dobra škola nam je otok Brač, ukoliko se svi skupa ne budemo pridržavali, sustav za e-propusnice ostao aktivan i on u svakom trenutku za svako područje, općinu, grad ili županiju se može aktivirati. Tako da to što trenutno nije sustav aktiviran, ne znači ako se ne budemo pridržavali svih mjera da neće i biti. I ono od odluka koje su donesene uz to da se ukinu propusnice, jedna od bitnijih odluka za našu županiju je o prekograničnim radnicima. Kao što znate, dozvoljeno je kretanje sada na području Slovenije iz Slovenije za naše prekogranične radnike, tako da od danas ti radnici nisu u samoizolaciji. Naravno, moraju se pridržavati posebnih mjera epidemiološke službe, ali ono što je bitno da ti ljudi nakon 2 mjeseca i više posle radnog vremena, posle posla mogu i, ajmo nazvati to, normalno živjeti i normalno se kretati, jer moramo se složiti da je to bilo stvarno već lagano nepodnošljivo za te ljude, a naravno da ne pričamo i za gospodarstvo s jedne i druge strane granice, jer imamo i slučajeva da i slovenski državljani dolaze raditi u naša poduzeća i imali su također problem. Ono što je također bitno napomenuti da hrvatski državljani koji idu u Republiku Sloveniju, a nisu prekogranični radnici, da trebaju istu stvar koji slovenski državljani kod nas, a to je potvrdu ili poziv da mogu ići u Sloveniju. Zašto idu? Što se tiče zdravstva, zdravstvenog osiguranja, ići po mirovine ili ići kod doktora gore, za sad nema nikakvih ograničenja. Ti ljudi mogu u Sloveniju ići doktoru bez ikakvih propusnica i dodatnih zahtjeva, no međutim na graničnom prijelazu moraju reći i najaviti se gdje idu i koliko će biti gore. Nadao sam se da ćemo danas reći da je COVID free bolnica, ali evo moram reći da imamo pacijenta koji je testiran drugi puta danas, došao nalaz negativan, znači još jednog pacijenta ćemo danas otpustiti iz infektološkog odjela. Imamo pacijenticu za koju smo se isto nadali da će drugi nalaz biti negativan, došao pozitivan, tako da ta pacijentica još do danjeg ostaje na našem odjelu, znači imamo jednog pacijenta. Ono što se mogli se i danas uvjeriti da ste došli u bolnicu, danas je evo i gužva ispred bolnice bila puno veća nego prošli tjedan, s obzirom da smo aktivirali sve ambulante, odnosno cijelu našu bolnicu što se tiče pregleda, operacija i svega ostaloga što podrazumijeva normalnu zdravstvenu skrb. Ono što moram evo pohvaliti građana, stvarno strpljivi su, drže razmak i da se drže uputa, a mi ćemo iz dana u dan pratiti naše liste čekanja, evaluirati ih i naravno prilagođavati se tome da naši pacijenti koji dolaze u našu bolnicu dobe adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Evo, toliko, hvala. Evo, još jednom mogu sa zadovoljstvom reći da je epidemiološka situacija u županiji zadovoljavajuća i dalje smo bez novooboljelih. Trenutno je broj
ozdravljenih osoba 3 puta veći od broja osoba koje se još smatraju oboljelima, te se nadamo da će se ovakvo pozitivno kretanje nastaviti i u narednim tjednima. Što se tiče aktivnosti Zavoda za javno zdravstvo, mi smo počeli raditi u punom opsegu, mikrobiologija je počela svoje redovno radno vrijeme. Higijensko-epidemiološki odjel. Mi dalje sanitarne preglede obavljamo samo u ispostavi u Zaboku i dalje to u vremenu od 7 do 9 sati. I evo, molim sve da se još strpe malo dok ne vidimo kad ćemo imati mogućnosti da otvorimo ostale ispostave, tako da do daljnjega smo i dalje u Zaboku. Danas, nakon gotovo 2 mjeseca, u 5 naših osnovnih škola na području županije počela se odvijati nastava i u školama. Znači, od 33 škole, u 5 škola je nastava u školi, a ostali i dalje rade na daljinu. Znači, od 4705 učenika, 15 njih nam dolazi u naše škole, u školske klupe. Danas ih je došlo svega 13, jer 2 učenika iz Đurmanca je imalo nekih poteškoća, no pojavit će se u svakom slučaju u srijedu. I ono što je važno reći, da su sve škole pripremljene, sve škole su trebale napraviti provedbeni plan, otvaranje škola, što su one učinile. Krapinsko-zagorska županija kao njihov osnivač osigurala je sva zaštitna sredstva koja su im potrebna i nastava je normalno krenula, kao što smo čuli iz razgovora sa svim ravnateljicama i ravnateljima u tih naših 5 škola. U 2 škole, u osnovnoj školi Bedekovčine i Desinić, imamo po 1 učenika. U školi u Konjšini, u područnoj školi Jertovec, imamo 2 učenika. U osnovnoj školi Đurmanec imamo 3 učenika. I u osnovnoj školi Marija Bistrica imamo 8 učenika. Moram napomenuti da smo u osnovnoj školi Đurmanec dislocirali nastavu u područnu školu Hromec zbog radova koji se trenutno odvijaju u osnovnoj školi. Prema informacijama, evo, sve teče prema planu. I još bih željela reći samo jednu informaciju, da upisi u 1. razrede, odnosno sistematski pregledi i svi oni ostali postupci i aktivnosti koje su potrebne za upis u 1. razred se dalje nastavljaju od ovog tjedna. Znači, pregledi, sistematski pregledi naših školskih liječnika Zavoda za javno zdravstvo već su dogovoreni, a isto tako i u onim školama u kojima će trebati i ostale aktivnosti koje nisu one odradile, vezane za psihološko-pedagoške kompetencije djece i pripremljenosti za školu, će se isto tako po određenom rasporedu koji će biti objavljen ovih dana odvijati se. Mi ćemo danas tijekom dana o tome na našoj web stranici isto tako napisati i objaviti obavijest jednu malo širu vezanu za to, znači upisi u 1. razred isto tako poštujući sve epidemiološke mjere zaštite se nastavljaju. Prije svega nekoliko rečenica što se tiče naših daljnjih aktivnosti kao županije, a koje su vezane za pomoć gospodarstvu u ovim sada vremenima. Mi smo u petak proslijedili 3. tranšu pomoći u zaštitnim sredstvima obrtničkoj i gospodarskoj komori. 15.000 maski, 20.000 rukavica, 350 litara dezinfekcijskih sredstava i 380 vizira, kako bi onima koji su počeli danas raditi na neki način olakšali ponovno otvaranje njihovih obrta i lokala, s obzirom da su bili bez prihoda mjesec i pol dana i smatramo da pravovremena pomoć nekad i manja znači više nego onda kad zapravo si ti u nekoj punoj gospodarskoj aktivnosti. Danas smo, nakon što smo imali u srijedu turističko vijeće Krapinsko-zagorske županije, gdje smo napravili rebalans proračuna gdje smo sa 3 miliona i 900 tisuća kuna sveli proračun na nekakvih 2 miliona kuna, s obzirom da je turistička zajednica Hrvatske blokirala i zaustanovila sva sredstva za zajedničko oglašavanje, iako smo mi već imali promocije i sajmove, recimo u Milanu u 2. mjesecu, i imali određeni trošak koji je negdje oko 180 tisuća kuna, koji sada pada kompletno na teret
turističke zajednice Krapinsko-zagorske županije i smatramo da ta odluka nije korektna, nego da jednostavno treba one aktivnosti koje su provedene sukladno ugovorima, sporazumima, dogovorima koje smo imali, da bi ih na taj način i trebalo realizirati. Na turističkom vijeću smo razgovarali oko pomoći hotelijerima i našim kupalištima kako bi se odredila i dinamika kako bi mogli i vanjski bazeni, ali i bazeni raditi i za vanjske goste. Organizirali smo zajedno sa doktoricom Bojanom, znači sa našim Zavodom za javno zdravstvo, smo organizirali sa hotelima i sa kupalištima sastanak u petak, gdje su oni prošli kroz sve mjere koje i postupak koji su oni sami predložili na koji način bi se trebalo ponašati da se otvore vanjski bazeni. Oni su sa jednom takvom inicijativom išli prema našem stožeru, što smo mi podržali i to smo, kao što je rekao Anđelko, uputili u nacionalni stožer koji su odgovorili da se te mjere razmatraju, ali općenito analiza s obzirom da se moraju pridržavati svih mjera HASAP-a i da s obzirom na površinu kojom raspolažuju i bazena i samih okolnog zemljišta na koji se mogu stavljati ležaljke i ručnici, da se vrlo lagano može izračunati koliko ljudi bi zapravo se sigurno moglo kupati i koristiti te bazene u datim uvjetima i da imaju oni i sve instrumente kako bi se i to implementiralo i provodilo. Tako da naši hoteli koji imaju bazene, kupališta, objektivno ne mogu očekivati neku gospodarsku ozbiljnu aktivnost ako kompletno hotel sa svim sadržajima neće biti u funkciji. Tako da smo i danas krenuli sa četvrtom fazom pomoći, a to je da upravo i prema hotelijerima koji su već otvorili neki danas svoja vrata i bazene za unutarnje goste, da smo i njima išli sa jednom pomoću sa sanitetskim materijalom i dezinfekcijskim sredstvima, ne, odnosno sa dodatnom opremom, kako bi i njima olakšali samo poslovanje. Ono što mogu najaviti da ćemo do kraja tjedna imati potpisane sve ugovore sa uzgajivačima zagorskog purana i simbolično ćemo na neki način vjerojatno u petak prezentirati sam program, koliko broj je korisnika će biti i u koja sredstva smo izdvojili. I naravno da očekujem i do kraja tjedna ugovor koji imamo pripremljen sa bankom na 30 milijuna da bi se mogla koristiti ta obrtna sredstva. S time da smo danas poslali još jedanput požarnicu nekim jedinicama lokalne samouprave koje se do sad nisu izjasnile niti pozitivno, niti negativno, da li će sudjelovati u sufinanciranju kamata. I mali osvrt na danas prvi dan početka škole. Zapitao sam se u petak da li ćemo stvarno se dovesti do toga da ćemo otvarati škole zbog jednog učenika. I nažalost, jesmo. I s obzirom da na 4705 učenika koje je trebalo krenuti u školu, a danas ih je krenulo 15, mislim da je to neozbiljno. Prognoza za sutra baš nije nekako vrla. Jutro bude 6 stupnjeva Celzija, a po danu bude došlo samo do 9. Curl bude dešći, puhal bude veter promjenjivih smjerova, ne prejaki. Dragi moji, izgleda da ovaj koronavirus ide k kraju, nekako mu život se počinje vraćati u normalu, danas su otprte birtije, pune je ljudi sigurno veselo radi toga, ali kaj bumo? Uglavnom, če imate neke lijepoga za snimiti, javite, bum došli pa bumo se vidli. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i pametni. I sutra se vidimo u trifrtalju 8. vure. I lučite nas! U očima mojim, neki suze kažu sve.